Studentski zbor je koordinativno nestranačko tijelo sveučilišta koje brine o interesima studenata, unapređuje standard kako studiranja, tako prehrane i smještaja, brine o kulturnim događanjima studenata i u biti zapravo sve što je vezano za studentski život. Studentski zbor je za sebe ima niz uspješnih projekata. Tu su i Brucošijada u garaži Filozofskog fakulteta, tu je studentski kulturni tjedan, tu je USUD, a dva na koja smo izuzetno ponosni to je prvi riječki međunarodni studentski kongres obrazovne politike i Student Day Festival koji će se evo već 4. godinu za redom izvoditi. A osim toga, znači, sveučilište u Rijeci ima 36 studentskih udruga koje su u ovoj 2012. godini realizirali 120 studentskih projekata i to smo ponosni da naše sveučilište zapravo i cijeli studentski zbor može se ponositi s tako puno projekata koje izvode i organiziraju i osmišljavaju samo studenti. Riječki sportski sveučilišni savez je krovna sportska organizacija na Riječkom sveučilištu i odgovorna je za organizaciju kompletnog sporta na sveučilištu u Rijeci te na nacionalnom nivou. Neki od naših glavnih programa podijelio bi na 3 cjeline. Jedna cjelina koja nam nosi najveći dio programa su lokalna sportska natjecanja u vidu Unisport lige gdje se natječu sve sastavnice, odnosno svi fakulteti. Drugi dio su reprezentacije sveučilišta koji nastupaju na nacionalnom i međunarodnom nivou. Te treća cjelina bi bila projekti koje organiziramo iz godine u godinu. Najveći od tih projekata koje bih spomenuo su Europska sveučilišna sportska prvenstva koje smo do sad 2 organizirali u rukometu i u odbojci, a u planu nam je organizacija i trećeg sljedeće godine u Bridgeu te kandidatura za Europske sveučilišne igre 2016. godine. STRIP je sveučilišna tvrtka čiju djelatnost možemo promatrati kroz osnovna 3 područja na kojima djeluje. Prvo područje je područje komercijalizacije sveučilišnih resursa sa ciljem da bi povećali standard i kvalitetu usluga koje studenti i ostali članovi sveučilišta imaju. Primjerice osnivanje sveučilišne smještajne agencije koja će omogućiti svima njima da pronađu adekvatan smještaj za vrijeme boravka na našem sveučilištu. Drugo područje je područje edukativnih djelatnosti na kojem radimo fokusirajući se trenutno na 2 stvari, a to su kooperativna edukacija, znači suradnja sa privredom kako bi studenti imali priliku steći praktična iskustva, te cjeloživotno učenje koje bi omogućilo da bivši studenti i ljudi iz realnog sektora dobiju nekakva znanja i nakon završetka formalnog dijela obrazovanja. Treće područje je područje poticanja poduzetništva. U sklopu toga radimo na realizaciji studentskog e-inkubatora i edukativnih programa koji će studentima omogućiti da razvijaju svoje poduzetničke vještine, da ih potičemo da budu poduzetnici, a isto tako da svoje kvalitetne ideje, poduzetničke poduhvate i lakše realiziraju.